kažu da, da je to brži put, vi to možete napraviti, da se promijeni Ustav na način da se ukine Ustavni sud i njegove ovlasti. Malo je vjerno da se ukine Ustavni sud. Gledajte, upravo zbog takvog onog ciničnog odnosa stvari prema pravu, pravdi, razumijevanju prava. Ja sam sudjelovao u pisanju Ustava za razliku od Sanje Barić, koja to nije vjerojatno reče nikada. I pravnik sam po obrazovanju, nisam ga završio u tamo gdje već neki završavaju. Dakle, to je cinično u stvari, ako sam dobro shvatio. Dakle, šta ja napišem saborskoj većini koja je upravo provela ovu spletku sa Ustavnim sudom. Dakle, vidim dželato šta. Radim u Galovce i od vas. To je njezin prijatelj, ako sam dobro shvatio. Dakle, kao to ima šansu na uspjeh? To nema šansu na uspjeh. Ništa pošteno i čestito, legalno, ustavno, nema šansu na uspjeh. Za uspjeh sa tim ljudima. Nema šansu. Dakle, Ustavni sud je izveo državni udar. Je li to jasno? Ustavni sud je osporio volju skoro 400.000 hrvatskih građana da se na referendumu pristupi izmjenama Ustava, ne zakona. Da je zakon u pitanju, onda Ustavni sud može zabraniti. Naš neki razlog, ali kada se skupe potpise za referendum o izmjeni Ustava, niko nije iznad toga. Ni sada. Niko. Kakav Ustavni sud? I taj ono sumnjivi odvjetnik koji je zapasao sve javne firme, on je njegova žena, još doktorirao sa 100 godina na obiteljskom pravu, on govori da će oni preispitivati eventualnu referendumsku inicijativu za ukidanje moje riječi Ustavnog suda. Odakle ti pravo da to uopće pomisliš, a kako ga kažeš? Znate li vi šta je pravilo 10% birača? Kad smo mijenjali Ustav, bojao sam se jedne stvari. Prva je bila taj referendum na kojem se odlučuje većinom bilo kojeg broja birača. To smo radili da bi nam prošao glatko referendum za ulazak u Europsku uniju. Jer je prijetilo da zbog visokog praga izlaznosti 50% upisanih birača neće dovoljno ljudi izaći na referendum. Dakle, bili smo pragmatični i riskirali smo. I referendum je prošao. Svjesni da u budućem ko zna šta nas čeka. Skoro sam 2014. za malo, dva glasa sam mi palo u Saboru, da tu ustavnu odredbu vratimo. Dakle, da otežamo raspisivanje referenduma.